prva tema današnje presice su problemi s kvalitetom vode u Karlovcu i nesposobnost gradske uprave i gradskih poduzeća da taj dugogodišnji i doista teški problem građana Karlovca kvalitetno, odgovorno, javno i istinito i riješe. Naime, Karlovčani već 2 godine žive s mutnom, žutom, zamućenom vodom u kojem je povišena količina mangana. Svakodnevno se susreću sa problemom u svim dijelovima grada. Ponekad u nekima više, u nekima manje. I postupno i sve češće gube strpljenje. Ja pritom moram reći da su građani Karlovca iskoristili sve proceduralne mogućnosti koje su im stajale na raspolaganju da taj problem riješe. Oni su se obraćali i predstavnicima gradske četvrti. Oni su se obraćali nama, članovima gradskog vijeća, i sama dok sam bila članica gradskog vijeća. Gotovo nije bilo sjednice gradskog vijeća u kojima nismo o tome govorili, pitali, tražili objašnjenja i molili da se problemi građana riješe. Sada, napušteni od svih, u nejasnoj komunikaciji, oni su stvar zapravo uzeli u svoje ruke i pokušavaju vidjeti ono što im zdravi razum govori, da voda koju koriste, da voda koja im curi iz slavine u njihovim stanovima nije pitka i nije dobra za piće. Jučer smo na presici u Karlovcu predstavili mjerenje koje govori, a koje potpisuje Hrvatski zavod za javno zdravstvo, da je količina mangana u uzorku vode iz stana na Karlovačkom Dubovcu više nego 10 puta veća od maksimalno dozvoljene količine. Mi znamo da je kontinuirani unos takvih količina mangana opasan, te da razina manganovih iona u vodi za piće, osim što su nepoželjne, gotovo su uvijek povezane s povišenim razinama trovalentnog željeza, kojeg također ne bi trebalo biti u vodi za piće. Osim toga, gdje ima željeza i mangana, treba pojačano motriti, paziti i svakodnevno pratiti razinu arsena, olova i žive. To radi odgovorna vlast, to radi odgovorna javna poduzeća. Činjenica je da su građani u strahu već godinama, da to nije akutni problem koji se broji u danima, već da građani već 3 godine upozoravaju da je voda zamućena, prljava, žuta, ima čudan miris. A sve to samo produbljuje njihov strah i bojazan za život njih i njihove djece. Nažalost, o tom problemu ni gradska uprava, ni vodovod i kanalizacija ne komuniciraju transparentno, ignoriraju ga i guraju po tepih. Napominjem da smo kao stranka uvijek stvari pokušavali rješavati proceduralno, ali nažalost to kroz institucije Karlovca nismo uspijevali. Iako su građani u strahu, vape za pomoć, gradska uprava i gradska poduzeća ne komuniciraju transparentno i odgovorno u nastaloj situaciji. Danas je gradonačelnik Karlovca, Damir Mandić, na odboru za zaštitu okoliša u raspravi o Jakuševcu rekao da građanima moramo reći punu istinu. Građanima smo dužni reći punu istinu. To valjda ne vrijedi samo za građane Zagreba. Ja vjerujem da i građani Karlovca imaju pravo na punu istinu. Jer za to vrijeme građani Karlovca vodu kupuju, a plaćaju. I to ne samo da ju plaćaju. Podsjetit ću da je cijena vode u Karlovcu u posljednjih 2-3 godine dvostruko poskupila, a pritom onda plaćaju i analize ispravnosti te vode. I to ne malo. Ove analize o kojima smo jučer govorili platila je doktorica znanosti Nataša Jakšić. Te analize koštaju 60, 70, 80 eura, ovisno o tome što se traži.
Karlovac nije jedini grad u Hrvatskoj u kojem se vodna i komunalna infrastruktura obnavlja. Ali je, nažalost, jedan od rijetkih s ovakvim kroničnim problemima. A odgovori građanima uglavnom idu na smanjivanje političke štete. Traže se razlozi, pa se jedanput navode krivi radovi, prekomjerna potrošnja vode, instalacije korisnika, preasfaltiranje nekih ventila prilikom građevinskih radova itd. itd. I pritom se, mijenjajući stalno razloge, optužuju i difamiraju oni koji o tome govore. Jučer je gradonačelnik burno reagirao na našu presicu, te nas je prozvao da problem politiziramo, te da dezinformiramo javnost, širimo paniku. Kao da smo govorili o pogledu brace sa Srebrnjaka, a ne o nalazu Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, koji crno na bijelo kaže da voda je zagađena manganom. Ali osim uvreda, jučer je ipak došlo i do neke promjene. Najavio je potpuno ispiranje vodovodnih cijevi. Priznao da je rješenje kompleksno i nije lako rješivo. Jučer je održao i presicu nakon dugo vremena, on, a ne voditelji javnih poduzeća, što ga kao građani već dugo upozoravamo da treba preuzeti stvar u svoje ruke. Najavio je također da će grad preuzeti plaćanje analize vode koje su građani do sada sami plaćali. Saznajemo i da je prije par dana zatraženo mišljenje stručnog povjerenstva za vodu Ministarstva zdravstva, koje je, gle čuda, jučer objavljeno na stranicama grada. A u njemu piše sljedeće, citiram: "Željezo i mangan nisu pokazatelji zdravstvene ispravnosti, već indikatorski pokazatelji, te stručno povjerenstvo smatra da zdravlje potrošača pojavom povišenih koncentracija mangana i potencijalno željeza u mutnoj vodi nije ugroženo, jer se takva voda ne smije konzumirati." Mislim, objašnjenje je malo Alan Fordovski, složit ćete se, pretpostavljam. Jučer smo konačno čuli i da će grad tražiti nalaz državnog inspektorata, iako su građani to već sami zatražili 30.9. ove godine. Ja bih isto tako napomenula da smo kao stranka odgovorna i bez potrebe da širimo paniku zatražili i sastanak u vodovodu i kanalizaciji grada Karlovca, koji je dan prije jučerašnje presice i odbijen. Podsjećam pritom i da se Karlovac već godinama bori s nesposobnošću ove gradske uprave i gradskih poduzeća da provedu projekt aglomeracije koji je građanima trebao osigurati bolju vodokomunalnu infrastrukturu. Nažalost, projekt aglomeracije od tada se pretvorio u noćnu moru građana Karlovca, posebice stare gradske jezgre. Upotrebom agresivne i za kuće stare jezgre pogubne tehnologije došlo je do teških oštećenja zgrada, o čemu ste svi već vjerojatno čuli, čitali i vidjeli. Među tim oštećenjima nalaze se i potpuno obnovljene zgrade Karlovačke. Među tim oštećenim zgradama i potpuno obnovljene zgrade Karlovačke jezgre. Razočarani, bez povjerenja u sustav, oštećeni i očajni građani Karlovca organizirali su se i obratili za pomoć najvišim evropskim institucijama i njihovim dužnostima, a pripremaju i tužbu Apple. Podsjećam vas da sam o tome govorila i premijeru ove zemlje i upozorila ga na to, te ga pitala o stanju u Karlovcu. On je rekao da je čuo za štete i da će se problem riješiti. Do danas građani to još nisu primijetili. I na kraju, očito je da se dugogodišnja vladavina HDZ-a, potpuno devastirala komunalnu infrastrukturu, a bezopćnim uhljebljivanjem poltrona, sinova i kćeri svojih sljedbenika i koalicijskih partnerima, s čime svaki izborni ciklus kupuje svoj ostanak na vlasti, potpuno desetkovala profesionalni i stručni kadar javnih poduzeća.
Očito je da probleme ne samo da ne znaju riješiti, da ignoriraju građane, već su i nesposobni za obnašanje vlasti u Karlovcu u javnu korist, na korist građana, a ne svoju vlastitu. I mislim da za to trebaju snositi odgovornost. Danas će se na dnevnom redu odbora za okoliš naći naš prijedlog za sazivanje tematske sjednice saborskog odbora za okoliš, za koju ćemo tražiti da se održi upravo u Karlovcu i na koji ćemo pozvati sve relevantne institucije, uključujući i to da ćemo tražiti očitovanja nadležnih ministarstava o problemu vode u Karlovcu. Prilično je licemjerno da u isto vrijeme i gradonačelnik Mandić, nakon svega, nakon godina ignoriranja građana, umjesto da rješava konkretni problem, sada i on saziva odbor za okoliš i traži da državne institucije mu pomognu u rješavanju problema. Te na taj način priznaje da ne može riješiti problem i delegira ga državnim institucijama, što je u ostalom i sukob interesa par excellence. Tako, nažalost, na Karlovčanima na naplatu dolazi dugogodišnja vladavina HDZ-a. Evo, zahvaljujem.